Ovih dana svi putevi vode u Križevce, gdje se održava sada već tradicionalni 12. po redu malo nogometni turnir Ponos ovog kraja i grada Križevaca. Organizacijom, nagradama i kvalitetom odavno su izašli iz okvira regionalnog turnira jer ovdje vole doći sve ekipe koje nešto znače u malom nogometu. Kao i do sada uvijek evo, dokazalo se i pokazalo se da je interesantnost ovog turnira kao i ove godine, kao što je bilo i idućih, što je bilo i prije. Ekipe su bitne. Bitno je dobiti 52 ekipe vrhunskog sporta ovdje u Križevcima. Jasno, organizacioni odbor je poduzeo sve da se odradi kako treba biti na razini sa svim propozicijama i ekipa koja je uključena u ovom odboru, ona je to svakako odradila na vrhunskoj razini i evo večera se može vidjeti ovdje što je i kako je, jer mali nogomet u ovome gradu je značajan, a značajan je i dalje jer ovo je iza kutije šibica po nama i do sad dokazano drugi turnir i ova veličina turnira i organizacija i ekipe koje dolaze, to je dokaz da ovo vrijedi održavati, vrijedi podržati. A podržava ovaj turnir i čvrsto stoji iza njega grad i svi Križevčani koji su posebno ponosni na legendu ovog kraja koji drži sve konce organizacije pod kontrolom i vjeruje u uspjeh. Zadovoljni smo, 52 ekipe se prijavilo, očekivali smo oko 48, znači onaj broj koji je bio očekivan. Uspjeli smo ostvariti i dobili smo na turniru zbilja najjače ekipe malo nogometne u ovom dijelu Hrvatske i moramo biti zadovoljni. A do sada ovih godina kako je bilo, bolje, lošije? Pa jedino prošle godine smo imali više ekipa, ali uglavnom se vrti tu oko 50. Sa sponzorima jeste da? Pa jesmo, evo zbilja, na svima na kojima smo pokucali na vrata, pomogli su nam u okviru onoliko koliko su mogli. Četvrtu godinu za redom, zahvaljujući Zagrebačkoj pivovari i našoj tvrtki KTC iz Križevaca, imamo bogat nagradni fond. Prva nagrada je 50.000 kuna, druga nagrada 20.000, treća 10 i četvrta 5.000 kuna. Pa turnir je vrlo kvalitetan, ima dobrih ekipa. Evo, mi smo sad igrali, izgubili smo. Jaki turnir, jedan boljih. Organizacija je vrlo dobra, pošto ima toliko ekipa. Svi naši gledatelji mogu pratiti nas uživo i na našim stranicama, znači www.križevciturnir.com, uživo idu svi rezultati, znači svi golovi, kad se dogode, automatski naši gledatelji to mogu pogledati i na stranicama turnira.